Evo, točno u podne krećemo i sa sljedećim predavanjem. S nama je Maja Cindrić koja će nam govoriti o računanju kroz povijest. Dobar dan Maja, srdečno vas pozdravljam. Evo, želim vam uspješno i dobro predavanje. Hvala vam. Vidite, dobar dan. Lijepi pozdrav svima. Evo, za danas u podne ja sam izabrala dakle jednu matematičku temu koja možda vam se čini mrvicu udaljava nas od same metodike nastave matematike u razrednoj nastavi. No vidjet ćete dakle svakako uvijek sve ima svoju poveznicu, jako važnu, jako snažnu. Naravno, sjetimo se i one povijesti učiteljica života. Naravno, trebamo vidjeti što je bilo da bi nekada možda da bismo znali kako cijeniti, procijeniti, vrednovati u stvari ono što imamo danas i što radimo danas. Ja sam možda malo istakla, dakle, sam pojam računanja kroz povijest. Naravno, ne zalazim u neku jako daleku i duboku povijest, iako znate i sami, dakle, da je bilo različitih načina računanja još u doba kada, dakle, na samim počecima civilizacije. No, evo, ja bih krenula, dakle, od onog 18. stoljeća, doba prosvjetiteljstva. Dakle, kad su se u stvari rađala ta nacionalna svijest i koja se odražavala, dakle, upravo kroz jačanje kulture i obrazovanja. Tada su se, dakle, u to doba, znate i sami, dakle, mnoštvo knjiga na hrvatskom jeziku se pisalo da bi se ojačao hrvatski jezik i da bi u stvari narod, dakle, ljudi, svakodnevni ljudi, dakle, mogli razumjeti i mogli učiti. Do tada obrazovanje nije bilo obvezno, do 1774. Dakle, to je bila privilegija možda bogatijih ljudi, dakle privilegija, dakle da znaju čitati, pisati i računati, dakle samo oni kojima to možda je u samom nekom direktnom životu možda bilo i manje potrebno. Škola je bilo malo, dakle bile su u većim gradskim središtima i uglavnom su bile, dakle, pod patronatom vrlo često crkve. Tada su se, dakle, u velikim središtima, znači, zvale škole, znači bile su i nazivi na latinskom, pa je, znate da je latinski jezik bio strašno jak. Tih doba, dakle, prije same prve školske reforme, dakle, kada je obrazovanje postalo sekularno, dakle, kada nije bilo pod patronatom crkve, dakle, službeno i formalno, ali naravno, još uvijek je utjecaj bio dosta veliki, napisane su prve dvije knjige, matematičke knjige, mogli bi reći matematički udžbenici, dakle, na hrvatskom jeziku, aritmetika hrvatska i aritmetika u slavni jezik iliritski. Prvo je napisao Mihail Šilobod Bolšić, još ima, dakle, drugo prezime, iako je vrlo poznat po tom Šilobod, i Mate Zoričić. Dakle, njih dvojica pisala su razdvojeno svak na svom dijelu Hrvatske tada. Mate Zoričić je djelovao na području Dalmacije, pa je, dakle, na neki način sagledavao život i rad tih ljudi. Vidio je što je njima potrebno i tako je usmjerio, dakle, svoju aritmetiku. Dok je Šilobod, dakle, djelovao u području okolice Zagreba i tamo, dakle, također, znači, sa aspekta, dakle, oba dvojica su dapače bili svećenici, dakle, sa svog aspekta, dakle, isto što je potrebno ljudima u svakodnevnom životu, dakle, da bi mogli djelovati bolje, efikasnije i da bi im se u stvari u konačnici poboljšao život. Ovo je naslovnica, dakle, jedne od udžbenika, dakle, ne od ova dva, nego Trattato Aritmetico Giuseppe Maria Filatelija, koji je u stvari bio predložak, mogli bismo reći, obaju udžbenika na hrvatskom jeziku. Zašto ih zovem udžbenici, iako oni nisu bili formalno udžbenici za školu? Dakle, oni su bili knjige iz kojih su ljudi mogli nešto naučiti. Nešto naučiti, dakle, o samom računanju. Ono što je interesantno, dakle, obe su knjige izdane vrlo blizu jedna drugom, a sami su autori pisali neovisno, dakle, pokazala su neka istraživanja da su pisali neovisno jedan o drugom, ali u stvari istim je predložak.
Vidjelo se dakle u nekim knjigama, dakle, od jednom od, dakle u ove knjige se pronašli su se nekakvi primjeri identičnih brojeva koji se računaju kao što su to u Tratado aritmetico, ali u stvari taj predložak je bio vrlo sličan i u svim ostalim knjigama, računskim knjigama, dakle u tom dobu. Ne samo u tom dobu, dakle ta ova knjiga je nastala puno ranije, dakle u 15. stoljeću je ta škola računanja u Italiji bila strašno jaka, ona se proširila dakle i u ostatak Europe, ali predlošci, dakle kako se nešto računa, su u stvari u to doba bili svugdje više manje isti. Što nam to može ukazati? Dakle, ukazati dakle, da se kod nas, dakle u Hrvatskoj, na hrvatskom jeziku, računanje u stvari kao važna vještina, važna svakodnevna vještina, u stvari prepoznala dakle, tek tih godina. Dakle, djeca su ako su se obrazovala, to su učila u samim školama. No kasnije, dakle, nije bilo važno dakle, da li ta djeca to primjenjuju ili ne primjenjuju. No ono što je recimo i sam Zoričić primijetio, dakle, da mladi ljudi koji kod nas rade uglavnom na način da nešto proizvode, sve ono što oni proizvode, netko dođe kupiti. Kupuju uglavnom strani trgovci i on je u samom uvodu i napisao dakle, da varaju dakle, naše ljude i da upravo zato što naši ljudi ne znaju računati, upravo budu prevareni dakle, od strane stranih trgovaca koji naravno žele kupiti sve jeftinije nego što bi njihova vrijednost stvarno bila. I recimo njegova misao je upravo slijedi cijelu knjigu. Dakle, ja ću vas naučiti ono što vam treba u svakodnevnom životu. Otprilike ovako, evo recimo ove naslovnice aritmetike Hrvatske, dakle Mihajl Šilobod, drugač Volšić su ga, dakle to je taj u stvari drugi naziv, sastojao se recimo od ovako četiri cjeline, dakle od nekakvog uvodnog dijela o brojevima i onda četiri računske radnje i postupak kako se te računske radnje računaju. On je uveo i razlomke, kasnije i probleme poslovne kao trojno pravilo, zlatni rez, uglavnom nešto što se koristi dakle u svakodnevnom životu bilo kojeg poslovnog čovjeka koji nešto prodaje i kupuje, ali ono što je bilo vrlo zanimljivo u njegovom zadnjem dijelu, dakle ima jako mnogo zadataka koje su zagonetke, pitanja, pitalice, nekakve priče, dakle koje bismo mogli reći, mi vrlo često znamo nazvati motivacijske priče kojima uvodimo nastavno gradivo, dakle on ih je stavio na kraj kao nešto interesantno i kako matematika, to jest račun, može tome pomoći da se takve nekakve zagonetke riješe. Ovakvu strukturu su, dakle, osim u Šilobodovom aritmetike Hrvatske, dakle, možemo naći uvijek i u nekim drugim, dakle, udžbenicima u Europi, dakle, više manje vrlo standardna podjela. Dok recimo Zoričićeva knjižica je puno tanja i manja i ona se zaustavila dakle na osnovama razlomaka i na nekakvim osnovama dakle ovih poslovnih problema. Zašto? On je rekao to više našim ljudima ne treba. Dakle, dalje toga oni to neće sresti. Puno je bitnije, dakle i zanimljivo je, Zoričić piše uvijek u prvom licu, kaže tebi čitaoče to neće biti potrebno. Ako ti savladaš ove četiri računske radnje jako dobro, ti već možeš se upustiti dakle, u pogodbu sa stranim trgovcima. Dakle, Šilobod daje onu jednu širu sliku, matematičku sliku. Zoričić ide vrlo ciljano što je malom čovjeku u Hrvatskoj tada potrebno.
Ako sad malo sagledamo, dakle, naravno trebalo bi pogledati u potpunosti udžbenike da se vidi ta struktura. Možda vi sad zamišljate to slično našim udžbenicima. No, oba dvojica u stvari vrlo u kratkim crtama uvode pojam broja. Znači broj kao broj, kako se on čita, ne ističu dekadske vrijednosti broja općenito, ne ističu dakle dekadski sustav brojeva kao nešto što je interesantno i važno za računanje, već samo ono što je bitno, jedan i drugi naglašavaju, oprostite, ja malo zakašljucam, ali valjda nekakva virozica kola. Ono što naglašavaju jedan i drugi, to je isto tako vrlo često je moguće naći u drugim knjigama, da su brojevi građeni od jedinica. Naravno, dakle, to je onaj jedan osnovni aksiom skupu prirodnih brojeva, dakle svaki broj izgrađen je od jedinica. Oni se tom idejom vode, ali kasnije nikad ne ističu zašto je to tako, dakle nemaju onu metodičku crtu da će oni objasniti ili da će čitaoc razumjeti zašto je, na primjer, 3 plus 2 jednako 5. On samo kaže, dakle, brojevi su izrađeni od jedinica, trojka ima 3 jedinice, dvojka 2 jedinice, sve skupa to je 5 jedinica. I tu, dakle, nema tog ponavljanja, isticanja, dakle, kod većih brojeva, dakle, da se istaknu dekadske vrijednosti. Znači, vrlo malo se jedan i drugi osvrću na zbrajanje i oduzimanje brojeva do 20. Dakle, to je pomalo zanemareno. Dakle, kažem, u jednoj jedinoj rečenici, recimo ovo što sam vam sad spomenula, dakle, princip, rastavi sve na jedinice, onda sve se skupi pa ćeš vidjeti koliko ima. I na taj način, dakle, uvodi zbrajanje. Zbrajanje, naravno pisano računanje, zbrajanje odmah prelazi na troznamenkaste, četveroznamenkaste i peteroznamenkaste brojeve, kao ne uočava naravno niti potrebu objašnjavanja prijelaza dekadskih vrijednosti, nego jednostavno, dakle, objašnjava postupak za koji se očekuje da se bez razumijevanja nauči, nego da se primijeni i da se na taj način radi. Ono što je zanimljivo, dakle, koliko se zanemaruje zbrajanje brojeva do 20, toliko se ističe važnost učenja tablice množenja. Znači, tablica, evo vidite, ovdje tablica, čak sliku sam zalijepila iz samog Šilobodove knjige. Dakle, ističe, ovo moraš znati. Ovo moraš jako dobro znati bez da gledaš u ovu tablicu. Znači, to je, eto sad bi ja se tu možda malo povezala i na našu metodiku matematike i malo razmišljala da li je to danas i tako, da li je to nešto što smo eto tog nekako tradicijski, spontano, stihijski, jednostavno nastavili razmišljati o tome na taj način, da nam je zbrajanje, oduzimanje do 20, brojeva do 20, kao da u stvari ne želimo ili kao da nećemo nikad usvojiti do razine automatizma, dok tablicu množenja u startu naglašavamo kao nešto što mora biti razvijeno do razine automatizma. Zbrajanje i oduzimanje, dakle i danas vrlo često u našoj praksi, naravno, nijedna razina automatizma se ne postiže preko noći, dakle ona ima svoje etape, dakle kako se prelazi. Dakle, naravno, ono zbrajanje i oduzimanje do 10, dakle do desetice, pa preko 10, ili isto tako, znači kod oduzimanja, znači rastavljanje brojeva, ali vrlo često, dakle, ostanemo na onoj nekakvoj razini dobro, dakle, da oni to razumiju zašto je to tako, a spontano, dakle, će se kasnije razviti u stvari i zapamćivanje tablice zbrajanja do 20. Recimo isto tako u nekim kulturama, u nekim područjima se jednako ravnomjerno naglašava važnost automatizacije računa do 20, zbrajanja do uzimanja do 20, kao i tablice množenja. Pa ih znaju zvati tablica zbrajanja i tablica množenja. Kod nas je to dakle u praksi malo drugačije. Dakle, zbrajanje i oduzimanje do 20
Da, naravno, svi smo svjesni toga da u nekom trenutku, dakle, to mora biti usvojeno do razine automatizma, ali nekako kod tablice množenja to naglašavamo u startu, a dakle, kod tablice zbrajanja baš ne u tolikoj mjeri. Možda nam je, eto, dakle, to je ta nekakva povijesna tradicijska činjenica koja nam se malo proprla, dakle, kroz i našu nastavnu praksu, pa možemo malo i o tome osvijestiti, dakle, je nam važno, dakle, da i naglasimo u nekom trenutku, dakle, da to mora biti ipak usvojeno do te razine. Naravno, naš kurikulum to i propisuje, ne na kraju samog prvog razreda, nego kasnije, dakle, i znamo da ne mogu ni usvojiti, niti misaono zbrajanje i oduzimanje, niti pisano zbrajanje i oduzimanje, dakle, ako nemaju automatizirano. No, vrlo često se, dakle, eto tako, potkrada da nam se u stvari učenici muče ponekad sa tablicom zbrajanja i oduzimanja, ne sa tablicom zbrajanja oduzimanja, nego sa pisanim zbrajanjem oduzimanja, u stvari samo zato što nisu automatizirali zbrajanje oduzimanje do 20. Dok recimo eto tablica množenja podsjeda nekako malo drugačije, možda je dakle naglasak veći i jednostavno kad se nešto naglašava ponekad bude ipak sjedne drugačiji na drugačiji način. Eto, tu sam htjela eto, malo jednu poveznicu sadašnjosti, možda i prošlosti, to jest povijesti računanja povezati. Recimo što je bilo interesantno, sad bi voljela izdvojiti dakle, nekakve interesantne načine, nešto što je možda zanimljivo za vas kao učitelje, je provjeravanje računa. Evo recimo pogledajte ovdje je dan jedan račun zbrajanja, dva troznamenkasti, jedan dvoznamenkasti broj, dakle naravno vidite odmah dakle, da se radi o i obliku pisanog računa, iako se nigdje nije stavljalo znak plusa, dakle zbrajanje, znači simbol za zbrajanje tada se nije pisao, ali se dakle naravno računalo tu se zbraja. E sad kako su oni provjeravali da li im je račun točan. Dakle, evo vidite, piše sa strane i proba 7, pa veliki križić kao veliki x 7. Što su radili? Dakle, zbrajali su znamenke, sve znamenke pribrojnika i onda su dijelili sa 9 i vidjeli su koliki je ostatak. Znači, 7 plus 6 plus 4 plus 5 plus 6 plus 8 plus 7, znači taj zbroj podijeliti 9 i ostatak pri dijeljenju sa 9 je 7. Isto tako, dakle, zbrojili su znamenke zbroja 1 plus 3 plus 0 plus 3, podijelili sa 9 i ostatak pri dijeljenju sa 9. Isto je 7. Iako je ostatak pri dijeljenju sa 7, znamenki pribrojnika zbroja znamenki pribrojnika i zbroja znamenki zbroja jednak, oni su utvrdili da je rješenje točno. Naravno, ne mora nužno biti svaki puta, ali to je bio način na koji su oni provjeravali točnost njihovog računa. Taj se način provjere izgubio. To je, znači, to je nekakav tradicijski postupak koji se kod nas izgubio i ništa nam se s matematičke strane nije strašno desilo. Dakle, ali evo, recimo, meni je ovo bilo jedan interesantan podatak koji možda eto tako interesantan bi bio i za vas. Ta provjera računa, Zoričić je u jednom dijelu naziva odnimanje od devetki. Iako, dakle, recimo nekakav engleski naziv je casting out nines, kao znači to je provjera pri dijeljenju sa ostatka pri dijeljenju sa 9, ali svakako dakle ima i načina, dakle vrlo lako se može desiti pogreška. Čak i Zoričić u svojoj knjizi kritizira malo taj način provjere i onda kaže da, ali ako ima previše nula jedinica, dakle u samim pribrojnicima, onda se može desiti znači, i greška. Provjera se naravno takve vrste radila i kod množenja, no njih dvojica to ne upotrebljavaju, ali recimo onaj Filateli od kojeg su oni, nećemo reći prepisali, nego su ga koristili kao predložak, on koristi dakle i provjeru kod samog množenja.
Ono što sam rekla vam bila prije, dakle, Zoričić u velikoj mjeri koristi taj upravni govor, obraća se čitatelju, znači obraća se kao da se obraća učeniku. Znači, on, oba dvojica su svakako imali pri svojoj župi, dakle, obuku djece. Naravno, to je tada bilo na dobrovoljnoj bazi roditelja, koliko su ih slali da nešto nauče, ali to su vrlo često bili, znači, samo oni neki počeci učenja, čitanja i računanja, pisanja, dakle, u brojeva možda do 20, dakle, rijetko kada je bilo to puno više. Ali, dakle, recimo, vrlo često jedan i drugi u svim zadacima koriste recimina kako bi to riješio. Recimina koliko načina, na primjer, recimo može stati petero ljudi u jedan red. Ovo je primjer, dakle, upravo iz Šilobodovog, onog zadnjeg dijela, dakle, gdje on daje taj nekakve zagonetke, problemske zadatke, bismo ih možda danas zvali, ali ja ih neću možda zvati, eto, problemski zadaci, uvijek problemski zadatak ovisi, naravno, o osobi koja taj zadatak rješava. Nekome nešto problem, a nekome drugome možda nešto nije. No, evo, recimo, to su zadaci koji povezuju često različite, dakle, traže logiku, logički zadaci, kombinatoriku, mjerenja. Znači, nešto što je, dakle, svakako bi opet sastavni dio života svakodnevnih ljudi. Znači, kako pogoditi tko je zamislio koji broj, kako pogoditi što je, tko je što ukrao, kako pronaći zločestog ili zlog među dobrima, odrediti, na primjer, širinu jezera, kako neko može misliti da je subota, drugi da je nedjelja, kako napisati 10 bez nule i, recimo, vrlo često se u njegovim primjerima mogu naći magični kvadrati. Znači, to su kvadrati kojima je zbroj na stranicama po dijagonalama jednak broj. Ja. Ali, recimo, kako i načiniti, dakle, taj magični kvadrat, onda lako maknu pojedine brojke, dakle, da bi se taj kvadrat mogao dati kao kvadrat za rješavanje. Ovo na sličici dolje je Mate Zoričić i, dakle, ovo je njegova aritmetika u slavni jezik i lirički. Znači, čija se struktura ne razlikuje, kao što sam rekla, puno od Šilobodove strukture knjige i samo što, dakle, kako je djelovao u području Dalmacije, on na mnogim mjestima uz talijanski naziv, u talijanske nazive uvodi i hrvatske nazive. Dakle, zašto on kaže? Iz razloga da bi one koji uči iz njegove knjige mogu trgovati s Talijanima, jer naravno Talijani su u području Dalmacije vjerojatno puno više trgovali nego što su možda u središnjoj Hrvatske. No, zašto su sad ti nazivi nama isto baš interesantni? Zanimljivo je, dakle, talijanski nazivi računskih radnji, dakle, svega vezano za matematiku, čimbenika, dakle, u računskim radnjama i tako dalje, ostali su nepromijenjeni od tog vremena do danas. Dakle, kad, recimo, eto, idete na prijevod, dakle, dobit ćete i dan danas, Talijani koriste te nazive. Hrvatski su nazivi promijenjeni, naravno. Zoričić je to prevodio jer dotad se to još nije u tolikoj mjeri koristilo. Ako se koristilo u formalnim školama, koristili su se nazivi na latinskom. Tako da, u stvari, oni nama daju, u stvari, oni prve početke nazivlja, znači matematičkog nazivlja u hrvatskim udžbenicima, dakle, hrvatskim matematičkim udžbenicima. Pa, recimo, zbrajanje, vrlo često udruženje mnogih brojeva. Naravno, ako gledamo onaj aspekt fizičke radnje, znači one radnje koja prethodi samom zbrajanju kao matematičkoj, aritmetičkoj radnji, dakle, uvijek to povezuje sa zaradom. Naime, dakle, ni jedan ni drugi ne daju zadatak zbroj ova dva broja. Ne. Nego jedan je zaradio ovoliko na jednom mjestu, zaradio je toliko na drugom mjestu, koliko je ukupno zaradio. Ili zaradio je prvi dan toliko, drugi dan je toliko, koliko je ukupno zaradio ta dva dana. Ili, naravno, oduzimanje uvijek povezuje sa dugom. Dakle, toliko je zaradio, ali dugovao je ovome nekom drugome toliko, kad mu je vratio dug, koliko mu je ostalo. Znači,
Ove su nam isto tako fizičke radnje interesantne, znači sa fizičke radnje, mislim, zovem, to su situacijski konteksti, zadaci riječima, nazovimo ih kako želimo, ali oni su nam interesantni zato što nam ukazuju stvari ponovo u nekakav utrti tradicionalni put, dakle, koji su oni naravno stvorili, dakle, koje vrlo često i mi situacije koristimo, znači kad uvodimo neke računske radnje. Zanimljivo je kod množenja. Kod množenja, dakle, naravno, mi ćemo uvesti množenje možda u jednoj košari je 5 jabuka, koliko bi bilo u 3 takve košare jabuka ili 4, 7 takvih košara istih jabuka. No, on vrlo često koristi situacijske kontekste takozvane multiplikativne usporedbe. Dakle, ovaj je zaradio toliko novca, ovaj je zaradio 3 puta više. Jel? Dakle, taj 3 puta više, 2 puta više, 5 puta više, znači uglavnom su njegovi situacijski konteksti takozvane kategorije multiplikativnih usporedba, ne jednakih grupa, recimo kao što je ovo s košarama. Iz tog razloga, dakle, interesantan nam je, kažem ponovo, dakle, Šilobod, za razliku od Zorići, za razliku od Šiloboda, koji u stvari kombinira različite situacije, dakle, da nas upoznaje, tj. Da čitatelje upoznaje sa računskim radnjama. Isto tako kao i kod Šiloboda u vrlo kratkim crtama upoznaje čitatelja sa čitanjem, pisanjem brojeva, isto tako da je broj skup jedinica. Koristi dakle opet onu metodu provjere, ali kaže ova metoda ne funkcionira dakle svaki puta, zato je puno bolje provjeravati suprotnom računskom radnjom. Evo, to je recimo interesantno kod Zoričića, znači što se ne može naći čak ni u Filateliju, niti kod Šiloboda, dakle da naglašava dakle inverznost računskih radnji kao nešto dakle što je bolje za provjeru od ove metode, rekao je ono, odnimanja dakle od devetki. I ponovo što sam rekla, razlomci samo dakle su potrebni u nekoj manjoj mjeri i u stvari kao oznaka ostatka pri dijeljenju. Jel? Dakle, on ih i u toj namjeri i uvodi. Ono što je, kažem ponovo, interesantno, stvarno ta terminologija, etimologija nazivlja, kasnije ću vam pokazati malo kroz jednu tablicu, dakle, kud nas u stvari nekako ta njihova priča i nazivlje dovelo do dakle, onoga što koristimo danas. I dijeljenje povezuje, na primjer, sa dijeljenjem sa fizičkom radnjom, ali ono što je isto zanimljivo, dakle, tu je neoprezan pa vrlo često koristi znači kod dijeljenja, ali ne na jednake dijelove, dakle, u stvari posredno kod oduzimanja. Koristi pojmove veći, manji razlomak, skraćene i proširene razlomke, dakle i dakle to je sve od razlomaka s čim se on htio baviti. Nije koristio simbole za matematičke operacije. Kod Šiloboda je moguće na nekom mjestu vidjeti, znači znak plus i jednako, dakle, ali kod Zoričića dakle, to nema, dakle, on to ne smatra kao nešto što je njima potrebno. Bitno je dakle, da zna izračunati u nekakvom trenutku neke fizičke radnje. No, evo recimo, ovo je nazivlje, dakle, neko nazivlje koje su koristili jedan ili drugi ili jedan i drugi. Pa recimo zbrajanje, pridavanje, a recimo Zoričić skupljanje. Znači prvi stupac su pojmovi koji koristi Šilobod, a drugi koji koristi Zoričić. Odnimanje, izdvajanje, povećavanje, množenje. Evo recimo zanimljivo, dakle ponovo Zoričić koristi pojam množenje. Dakle, povećavanje kao pojam množenja u stvari produbljuje onu jednu važnu, tešku miskoncepciju kod učenika, dakle, da množenje uvećava, to jest povećava. Naravno, skupu prirodnih brojeva svakako, ali čim se odmaknu od skupa prirodnih brojeva, u skupu, dakle, racionalnih brojeva, učenici imaju veliki problem sa miskoncepcijom da množenje
neće nužno povećati. Naravno, ako je jedan od faktora broj manji od 1, dakle umnožak će biti manji od prvog faktora, što je recimo nešto što djecu jako muči, jako ih buni. Dakle, ako se to s njima ne prodiskutira, ako to se ne razloži zašto je to tako. Dakle, to je ta jedna miskoncepcija koju su mnogi istraživači prozvali kao ključna miskoncepcija za razumijevanje, dakle, općenito racionalnih brojeva. Isto tako, znači, jel onda i množenik je povećitelj i povećan, a recimo Zoričić zove ih broj od množenja i umnožitelj. Dakle, tu je ponovo ta simetrija množenja, znači nekomutativnost malo na neki način se sugerira. Ne znam, možda se stariji među vama, tu računam i sebe, sjećaju možda termina, dakle, množenik i množitelj, dakle, kao što je djeljenik i djelitelj. No, to se je, ja sad ne znam više točno koliko godina, ali ima godina, dakle, kada se to jednostavno izbacilo, upravo zato što se je htjelo izbjeći tu nesimetriju, dakle, kod množenja, to jest tu na neki način nekako sugeriranje nekomutativnosti, ali dakle, da su faktori, kad im zamijenim mjesta, u principu umnožak se neće promijeniti. Umnožak, dakle, Šilobod nikako ne naziva, dok ga recimo Prod naziva, sad razmišljam da li mi tu ispalo, o, vjerojatno je porod, da, porod je bilo, porod je bio pojam koji je uveo Zoričić, dakle, u stvari, kako prevodeći sa talijanskom, dakle, nešto što mu je bilo najbliže. Ali, dakle, moramo razmišljati o tome, dakle, oni su prvi u stvari uveli, dakle, matematičke pojmove u hrvatski jezik. Dijeljenje, razdjeljivanje, razdjeljenje, dakle, na isti, dakle, isti korijen. Dijeljenik, dijeljeni, onaj koji je dijeljen ili broj od razdjeljenja, a razdjelitelj je jedan i drugi, dakle su koriste kao dijelitelj. Količnik razdjeljen i opet, dakle opet porod, sad sam ja vidjela da sam tu ispao o, oprostite. Brojnik u razlogu brojtelj, brojanoć, imenitelj, imenovaoc, operacija, dakle operaciju dakle, Šilobod nikako ne naziva, dok Zoričić u jednoj situaciji kao djelovanje. Ja. I to tako, dakle, ponovo, sami ovi nazivi računskih radnji, dakle, vrlo utječu, to jest, vidi se da su oni utjecali i na nazivlje, naše matematičko nazivlje i danas. Ponovo, ako pogledate, ponovo se tu provlači ona fizička radnja, skupljanje, izdvajanje, osim množenja. Dakle, zanimljivo, množenje, množenje je dobilo naziv baš tako kako je, iako naravno množavanje je opet nekako nešto povećavanje. Razdjeljenje, dijeljenje i opet, dakle, to su fizičke radnje koje u stvari samim nazivom vrlo su bliske računskim radnjama. Dakle, ukazuju na to da računska radnja ima svoj korijen u toj fizičkoj radnji. Što s jedne strane je dobro, ali s jedne strane ponekad opet stvara miskoncepcije. Naprimjer, evo, vratit ću se ponovo samo na dijeljenje. Dakle, dijeljenje kao fizička radnja je, znači, ja imam nešto pa ću podijeliti s vama. Jel, kako ću ja podijeliti nešto što imam sa svojim prijateljem, susjedom, rodbinom, bilo kim? Mogu podijeliti kako želim, jel? Dakle, ostavit ću većinu možda sebi, manje ću dati nekome drugom. Ne znači dijeljenje na jednake dijelove nužno, jel? Dakle, ali računska radnja dijeljenje, to podrazumijeva. Dakle, to je uvijek dijeljenje na jednake dijelove. Recimo, možemo usporediti i nazivlje u nekom drugom jeziku, na primjer u engleskom jeziku. Računske radnje i fizičke radnje u stvari imaju različite nazive. Na primjer, division je dijeljenje kao računska radnja, sharing je dijeljenje kao fizička radnja, jel? Dakle, kad nešto dijelim. Postoji, dakle, istraživanja koje ukazuju upravo na to da i sam taj naziv, to nazivlje, može stvarati, dakle, prepreke kod učenja
kod djece. Jel, recimo, upravo dijeljenje kao računska radnja ne mora svoj djeci nužno znači dijeljenje na jednake dijelove. Dakle, to se je dakle, pokazalo kad jednostavno krenete njih pitati da oni zapišu nekakvu priču koje bi potkrijepili, na primjer, sa 12 dijeljeno 3. Dakle, oni neće nužno reći svaki puta imam 12 bombona, podijelit ću troje svojih prijatelja, koliko će svatko dobiti, naravno da svatko dobije jednako mnogo, nego ja ću to podijeliti tako, dakle, da ću sebi ostaviti dva, pa ću njima da se podijele među sobom ostalo. Je li tako? Tako da, eto, to je samo, mislim, jedan ovako letimični primjer na koji način djeca onda razumiju, percipiraju i u stvari stvaraju, dakle, sam koncept računske radnje. No, evo ga, dakle, prvi prijevodi, dakle, općih nazivlja, tu možemo vidjeti baš samo kod samog Zoričića, koji je, dakle, te talijanske nazive preveo, dakle, na hrvatski. Iako ako se pogleda talijanski naziv, dakle, on može, dakle, isto tako u jednom dijelu sugerira, dakle, na neku fizičku radnju, pa je onda on tako, dakle, na taj način i preveo. Evo, recimo, sam račun, dakle, kod Filatelija u toj njegovoj prvoj verziji, dakle, tratata, dakle, računa, dakle, aritmetiko, tratata aritmetiko se zove knjiga, dakle, još iz 15. stoljeća, kako su, na primjer, množili brojeve. Evo, recimo, imamo ovdje dva dvoznamenkasta broja, 52 puta 46. I sad kako množe? 2 puta 6 je 12. Znači, piše 2, ali pamti, dakle, pamti još jedan, a onda unakrsno množi i od tog umnoška oduzima. Isto tako, dakle, dodaje ono što je ostalo i tako, dakle, 5 puta 4, 20 i tamo mu je ostalo 3, znači 23, pa 2392. E sad, interesantna opet ova proba. Vidite, on piše isto proba, znači su to preveli kao proba. Dakle, on sada ponovo zbraja znamenke oba faktora, dijeli sa 9 i zapisuje ostatak. Isto tako, dakle, zbraja, znači ponovo znamenke umnoška, dijeli sa 9 i piše ostatak, množi, znači ta dva ostatka, to je 7, i onda ponovo, dakle, provjerava, dakle, da li je i tu 7 kao, dakle, i kod oba faktora ostatak. Dakle, na taj način, dakle, recimo i za dva troznamenkasta, ali u principu puno složeniji postupak nego možda recimo naš klasični pisani postupak računanja. Ova rešetkica dolje je možda interesantnija, evo recimo i interesantnija i puno jednostavnija i lakša. Kako su množili 4567 puta 326. Evo samo sekundicu, možda da, ne znam da, evo ga, miš ovdje radi. Znači, zapiše, nacrta ovakvu rešetku, podijeli rešetku po dijagonali. Znači, može podijeliti lijevo, može podijeliti desno. Piše 4 iznad prvog stupca piše 4, pa iznad drugog 5, pa ovdje nije tako raspoređeno, ali nadam se da ćete me popratiti. 4, 5, 6 i 7, znači na vrhu prva 4 stupca. Onda će desno napisati, znači pokraj redaka, znači na kraju prvog retka, znači izvan tablice, 3, 2, 6. Pa će onda množiti. Znači imat će 3 u prvom retku na kraju prvog retka i 4 na vrhu prvog stupca. 4 puta 3 je 12. 12 upisuje tako da 1 upiše gore, 2 upiše dole. Onda ima 5 puta 3, to je 15. 6 puta 3 je 18. 7 puta 3 je 21. Ili možemo gledati, dakle, od prvog faktora, znači svaku znamenku sa prvom znamenkom, dakle, drugog faktora. U drugom retku će onda biti 2 puta svaka opet znamenka prvog faktora, 4 puta 2, 8, pa piše 0,8,
pa 4 puta 5, 10, pa 4 puta 6, 12, i ne, 2 puta 6, 12 i 2 puta 7, 14. I tako zadnji redak. I sad kad je tako popunio zadnji redak, kreće od donjeg desnog ugla, naravno zbrajajući po dijagonalama. Znači vidite ove uzdužne, dakle dijagonalne retke koje mu se javljaju. Znači 2 ne vam zbroj s čime prepiše. Pa onda zbraja 4 i 4 su 8 i 6 su 14. Piše 4, pamti 1, to jest pripisuje 1. Pa onda ima onaj 1 što je pamtio i ova 1, 2, 3 i 2 su 5 i 3 su 8 i 0 su 8. Piše 8. I tako dakle dalje po dijagonalama, naravno završava i tu iza ugla. I kad je onda to sve zapisao, dakle rezultat čita od gornjeg lijevog ugla, znači to bi bilo onda 1.488.842. Naravno i s druge strane, znači može onako isto kao što i mi možemo pisano množiti u lijevo ili u desno, dakle sa pomakom u lijevo ili u desno, evo tako recimo i ova tablica. Kako nam to recimo isto može biti interesantno za nastavu u nekom trenutku? Dakle, u nekom trenutku ono nama može biti interesantno, šta recimo možemo tako djeci dati pa neka sami otkriju kako su to računali, pa možda primijeniti naravno na dva dvoznamenkasta broja. Naravno, ne da bismo učili takav postupak, iako ni ovaj postupak nije težak, da pa će možda pregledni za zapamtiti jasniji, ali recimo mogu zaotkriti kako su to recimo množili ljudi u 15. stoljeću, dakle dva više znamenkasta broja. Eto, recimo naravno to je kao jedan dodatni zadatak ili nešto za neka zanimljivost, ali opet se vježba matematika. Dakle, ovo je bilo sve. Dakle, u 18. stoljeću prije 1777. kad je u stvari prva reforma školstva u smislu da je školstvo postalo obvezno, bar dakle naravno na papiru. Znači Marija Terezija sa svojim proglasom dakle, da škola mora biti obvezna i da će biti sekularna, bez obzira što je sama crkva, dakle to je crkve, ljudi koji su dakle, bili dio crkve su provodili samu tu reformu. Naravno koji nijedna reforma nije zaživjela odmah, nego je zaživjela tek tamo sa banom Ivanom Žuranićem, naravno, ali to je bio put, naravno, jedan početak, kao i sve jedan proces. Ovo je prva knjiga koja je u stvari bila formalni udžbenik matematički, dakle iz tog doba. Naime, ona je samim tim proglasom obveznog sekularnog obrazovanja dakle školstva u cijelom dijelu Austro-Ugarske tada dala i napisati upravo knjige koje su imale i naputke kako se treba djecu poučavati, koja se dakle globalno zvala metode zbuh, kao knjiga metoda kako ćeš nekoga nešto naučiti, ali eto i odatle vjerojatno korijenone na te naše metodike, dakle kako ćemo nešto naučiti, metode s metodika i na taj način. Napučenje u broju znanje je nešto što se prevelo, dakle kako se prevelo, dakle upućenje ili kako ćeš znanje o brojevima, je li tako, broj znanje. Dakle, koje nije se drastično razlikovalo dakle, od same dvije knjige Zoričića i Šiloboda, no ona je isto tako, evo recimo, imala stil pisanja, podjela i dakle vrlo mali minorni dio se je u stvari sam odnosio na sam pojam broja. Dakle, nešto što mi u stvari razvijamo s djecom kroz cijeli prvi pa i drugi razred, to je njima stalo, dakle možda je to tako na pola stranice. Možda malo ističu desetice, ali u svakom slučaju dakle ostanu na onome da je svaki broj stvoren od jedinica. Ovdje sam samo malo prilijepila sličicu, iako naravno je tu nije mjesto,
kako izgledao postupak pisanog dijeljenja. Dakle, 8988 dijeljeno 42. Znači, vrlo slično dolje, samo dakle, znaka dijeljenja nema, niti znaka jednakosti, nego se rezultat u stvari pisao sa lijeve strane. Prava, dakle, u stvari promjena u samoj metodici matematike, dakle, koja je dala temelje onoga kako mi to danas radimo, načinio je Franjo Močnik, Slovenac inače, pardon da ne bi prekoračila puno vremena, Franjo Močnik koji je u stvari taj pristup nastavi matematike promijenio u potpunosti. Dakle, razdijelio je gradivo, dakle, na četiri dijela, na četiri razreda. U svakom razredu, dakle, išao je u temeljno razumijevanje pojma broja. Njegove knjige koje su bili i udžbenici za učenike, a ujedno u stvari su bili u stvari udžbenici za učitelje, imale su baš metodičke naputke kao ako na tabli načinim jedan potez, pa načinim tome još jedan potez, koliko sam sad, znači objašnjavajući da je jedan i jedan da su dva, dakle u stvari preko evo tih prvih konkretnih materijala, dakle kako treba poučavati osnove računanja i osnove pojma o broju. U Hrvatskoj se je nedugo, dakle, ili paralelno, dakle, javila i udžbenik Franje Klaića, koji je isto tako dosta detaljno se upravo posvetio samoj metodici. Dakle, kako će učitelj poučavati učenike. Vidite, evo recimo ovo isječak prve stranice, prve Močnikove računice, dakle, iz tog doba, dakle, gdje se na različite načine, dakle, različitim nisu konkreti možda, nego su crteži, dakle, ali u svakom slučaju vizualni prikaz skupova, dakle, na različite načine sa različitim materijalima. Dakle, to je nekako i ideja, ne samo ideja, nego definicija samog matematičkog koncepta. Dakle, od situacijskih situacija, dakle, kao što su oni različiti zadaci riječima, do u stvari djelovanja preko različitih schema koje osoba stvara, ali svakako važnost u definiciji koncepta je i različitost reprezentacije. Tek u tom presjeku različitosti može se dobro definirati sam koncept. S obzirom da eto i malo vrijeme pri kraju, ne bih vas htjela dalje pričom zadržavati, no ako imate prilike, svih ovih knjiga moguće je naći, dakle, ili i u elektronskom formatu danas već u znanstvenoj knjižnici Grada Zagreba. Isto tako, dakle, moguće je pogledati papirnate te knjige. Nije loše ponekad vratiti se malo unazad i vidjeti u stvari gdje je početak, gdje je sve počelo, da bismo mogli možda eto tako kvalitetno razmišljati i za dalje. Evo, hvala. Toliko od mene, a ako sad ima pitanja, možda kolege koje vide možda komentare, chat, ja osobno ne vidim. Hvala, Sofija. Evo, ipak vidim chat. Eto, nadam se da sam se odmakla i obično su moje teme metodičke vezane baš možda direktno za nastavu, ali mislim da je to možda interesantno ponekad ovako malo i napraviti odmak. Razmišljat ću aktivno još možda o takvim interesantnim temama, s obzirom da vjerujem da se svakome sviđa malo tako i ponekad pogledati sentimentalno u prošlost, pa se svakako vidimo uskoro na još kojem mentorskom danu. Lijepi vam pozdrav svima!